travnju 71. ja sam postao zaposlenik LAV-a. Ja sam imao 24 godine. Pa ne može mlađi majku. Moj posao bio fenomenalan. Obožavao sam biti konobar. Ugoditi čovjeku. To me ispunjavalo. Ja sam radio od 71. četvrti mjesec do prosinca 84. Pola sam bio konobar, pola sam bio u obračunskoj službi. Ljubav među mladim ljudima koji zajedno rade po cijele dane i svi su nekako isto godište, tu između 20 i 25 godina, to je najnormalnije da se događaju ljubavi, da se ljudi zaljube i što ću mi. Ja sam tako. Ja sam došla od 18 godina, sam počela raditi, počela sam raditi kao sobarica. To je bila proslava 25 godina Lavčevića. Svi eventi, sve se događalo u hotelu LAV. Narodni heroj ili tako neki, ono poznata faca je došla je tu i onda sam morala dijeliti karanfile. Ja cijela u strahu, ono, još ko je i kako je. I kako sam ja ono došla taj put, tako sam ostala do kraja. I onda mi se činilo ono nešto, bilo je predivno sve. Gledalo se to, wow, to je bio ono hotel koji je bio poznat. Svima je bilo ono kako se moguće da radiš u LAV-u. I taka blagoti se i tako. Drugovi u to vrijeme, znači vrlo jednostavno, nama nešto treba što svijet još vidio nije. I mi smo se dogovorili i počeli smo sa gala večerima. Gala večeri su bile neviđano. Imao sam sreću da sam imao ljude koji vam hoće dati i pomoći. Ja 3 mjeseca pripremam humoristički program. Da bi nakon 3 mjeseca ja nekakvih 15-20 minuta ono bio. Znate, ono, to je ta, što mi kažemo, težina. I kad bi ponovo se rodio, kad bi bio hotelava, radio bi u njima. Kad sam došao kao naučnik, najprije nisam znao ući u hotel. A kad sam ušao u hotel, onda kad sam došao do restorana, nisam se znao vratiti u garderobi, da se presvučem. Ja, ista stvar. Pokazali su mi gdje je garderoba, obuka se i kad smo završili posao, ne mogu naći garderobu. Ogroman hotel, kako ćeš znaći? Ma nije bilo na daleko bolje hotela u bivšoj Jugi, a ja mislim da nema ni sad od ovoga. Mislim, ovo je baš ono, ajme. Ali onda, ja mislim, među 200 hotela najbolji na svijetu. A sjećam se, bio sam ponosan i bilo me strah. Jer je to ipak bilo ime. Jedan od najboljih jačih hotela. Meni je najljepše bilo kad smo išli na izlete. S autobusom, 2 autobusa, mi radnici izla u Grčku, u Španjolsku, nema gdje nismo putovali, svagdje. Ja sam tu rođena, znači u ljeto 95. tako da su neke prve 2 godine mog života. Moja prva kuća je bio ovaj hotel. I uvijek sam bila u široj rodbini među obiteljskim prijateljima poznata kao ona mala iz LAV-a. Tako da sam i danas ostala mala iz LAV-a, ne samo zbog rođenja, nego i zbog mjesta rada. Na cijeli život sam pod nekim dojmom tog nekog grandioznog hotela, tog nekog mjesta gdje je jedan dobar dio života obilježen. Sjećam se da smo tu ono 2 dana se ono, neću reći svađali, ali ajmo reći tako, sa tim voditeljem tadašnje recepcije. I na kraju smo imali. Na kraju je čovjek naša sobu i to je bila soba tu u ovom A bloku. Soba je, u startu smo dobili 1 sobu. I znam točno broj je bio 141 i kasnije smo dobili 2 sobu odmah do 142. Ovaj hotel i tu ovaj okolni apartmani su bili sve izbjeglice i to je bio stvar neki kao mali grad za sebe.
gdje je bilo dosta stvarno djece. Dobra je stvar što su sva djeca ovdje bila jednaka. Svi smo bili siromašni, nismo imali ništa i svi smo ono, sa nekim najosnovnijim stvarima smo bili presretni. Nisi imao ništa, ali si imao prijatelje, što je bilo sve u stvari. Kao što ide ona pjesma Hajduka od kad znam za sebe, jel, za tebe, tako je i sa mnom i sa hotelom LAV. Od kad znam za sebe, tu sam dolazio, otac mi je radio tu na recepciji i toliko je tu bilo osmijeha, smijanja, suza, emocija i nekako kroz život mogu reći da je hotel LAV ta neka živuća legenda koja je podsvjesno mene vodila kroz život. Sjećam se kao dijete da sam uvijek sa roditeljima i sa svojim prijateljima uvijek je bilo jedna od popularnijih destinacija plaža hotela LAV koja je tada bila od pjeska. Da, nisam se ovdje ženio, ali da, upoznao sam ženu ovdje, ja i mnogi drugi. Nakon toliko godina, mislim da ne trebam puno objašnjavati da mi znači, ali povezao sam se s tim hotelom, s ljudima, nekako se stvorila ta neka jaka ekipa. Ja sam se vjenčao sa LAV-om, ja sam i svoju veru izgubio ovdje u LAV-u. Tu sam se kupao, ovdje kraj Lučice, s one druge strane. Ja sam se kupao, napokon kad sam izašao vanka nema prstena, a šta sad? Bilo je dosta duboko, ja nisam mogao toliko roniti, gotovo. Nisam ga vidio i ostao tako. Zafrkavali smo se da sam se ja vjenčao i s njom i s LAV-om. Radili smo novo prstenje. Radili smo novo prstenje, eto tako. Šta će mi reći?